Pozdrav! Zovem se Petra Premuš i dolazim iz kluba sinkroniziranog plivanja Primorje Aqua Maris u Rijeci. Imam 15 godina i treniram sinkronizirano plivanje već 10 godina. Današnje vježbe koje ću vam pokazati su vježbe za zagrijavanje i stezanje ramena. Svaku od ovih vježbi radimo po 8 brojeva, osim zamahe rukama koje radimo 20 puta. Pri ovim vježbama važno je da su vam noge i ruke zategnute. Pa krenimo. Noge stavimo u širini ramena i desnom rukom radimo krugove na naprijed. Zatim na nazad. I ponavljamo sve sa lijevom rukom. Zatim s obje ruke radimo krugove na naprijed. Zatim na nazad. Zatim radimo rukama naizmjenično 20 puta. Zatim križamo ruke naprijed i nazad. Zatim ruke stavljamo iza leđa na stražnjicu. Noge malo više raširimo, idemo u pretklon i radimo zamahe rukama od stražnjice do poda. To radimo 20 puta. Zatim prelazimo na mostove. Radimo mostove s ravnim rukama i na podlakticama. U mostovima naravno guramo ramena prema naprijed. Ove vježbe volim raditi zato što me dobro pripreme za izvođenje svih elemenata sinkroniziranog plivanja u vodi. Eto, to bi bilo sve. Pozdrav!